Blagdan je Velike Gospe, svetkovina je to uznesenja Blažene Djevice Marije i tradicionalno se slavi u hrvatskim marijanskim svetištima. Svetkovina Velike Gospe u Ilači je započela trodnevnom pripravom, a obilježena je i velika obljetnica. Sinoće služeno središnje je euharistijsko slavlje na kojemu je obilježena 150. jubilarna godina svetišta. Svečanu misu predvodio je nadbiskup Đakovačko-Osječki monsignor Đurno Hranić, a nakon mise uslijedio je ophod sa svijećama. Svatko sa svojim mislima hodočastio je nebeskoj majci u Ilaču. Hodajući joj, mnogima je to bila prilika i da preispitaju svoj duhovni put. Pa evo, ovo je četvrti puta da idem na hodočašće. Ovo mi puno znači, iako je put dugačak, znači idemo od Vinkovaca do sad do Ilače, to se prođe jer uz prijatelje, dobro društvo i kad dođemo tamo osjećam se ispunjeno i sretno. Za svakog hodočasnika hoditi prema Mariji posebna je sreća i osjećaj. I to mnogi čine svake godine jer osjećaju tu potrebu. Velika sam katolkinja i ne znam, puno mi to znači. Blažena Djevica Marija, majka je svih nas, tako da evo, to mi baš puno znači. Ilač je baš nešto posebno, osjeća se taj neki mir. Mir koji traje i par dana nakon što se vratimo kući. Idem prvi puta s tatom Ilaču, da čekam da dođemo, premoren sam. Pa znači mi jako puno zato što ispunjavam sebe, a idem zbog molitve. Prijatelji su me pozvali pa odlučili smo malo vjeru više učvrstiti. Na svetkovinu uznesenja Marijina na nebo mi ispovjedamo vjeru da je Marija prva pridružena uskrsnoj slavi svoga sina. Vjerujemo da je ona to kao majka crkve, kao majka Isusova i da je ona poslije Isusa prva među nama, ali i da ono što se s njom dogodilo, a to je da je pridružena uskrsnoj proslavi svoga sina, budućnosti svih nas. I zato bih rekao da je svetkovina uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo u stvari uskrsna svetkovina. Nastavak uskrsne svetkovine kad mi ispovjedamo vjeru da nismo stvoreni kao ljudi za trulež groba, nego da smo stvoreni za zajedništvo s trojedinim Bogom. Iz njegove ruke dolazimo, dodao je nadbiskup, podsjetivši da se njemu i vraćamo. Krist je pobjedio smrt, njemu je pridružena Djevica Marija i svi mi kao udovi njegova otajstvena tijela bit ćemo njemu i Mariji pridruženi u istoj nebeskoj slavi. Nadbiskup Hranić na svečanoj svetoj misiji u kojoj se slavila 150. obljetnica Ilačkog svetišta podsjetio je i na trenutak kada se na poljskom putu pojavila voda, te kako su se oko njega ljudi okupljali i iskreno molili. 150 godina rijeka ljudi kao večeras slijeva se ovamo u pobožnosti, u molitvi i u pjesmi. Zahvalan sam Bogu, općini, svima koji su pridonijeli da su se šatre, sva larma, trgovina, sve se udaljilo odavdje i kako se približavate ovamo svetištu, čujete samo molitvu i pjesmu. I to je ono što me impresionira, dodao je nadbiskup Hranić, zaključivši da je svetište u Ilači svetište u koje vjernici dolaze prije svega da bi izmolili snagu za svoj svakodnevni život i da bi imali hrabrosti i snage vjernički gledati na sve izazove i poteškoća života. A usto za ovaj kraj mogao bi veliki broj posjetitelja značiti i razvoj vjerskog turizma. Iz Ministarstva turizma su iznijeli procjene da se u marijanskim svetištima ove godine očekuje oko 500.000 posjetitelja, napomenuvši kako vjerski turizam u Hrvatskoj bilježi dobre rezultate te ima veliki potencijal za rast i razvoj. Vjerski turizam dio je kulturnog turizma za kojeg je Ministarstvo turizma nedavno predstavilo akcijski plan. Svakako su kulturni i vjerski turizam, turistički proizvodi u kojem Hrvatska ima velik potencijal za rast i razvoj, te oblik turizma koji se može razvijati tijekom cijele godine. Priopćili su to iz Ministarstva turizma. Iz iskustva sa sajmova Hrvatske turističke zajednice interes za svetišta ističe se posebice kod Španjolaca i Poljaka, dok turisti iz Sjedinjenih Američkih Država znaju za hrvatska svetišta te ih u velikoj mjeri prilikom dolaska u Hrvatsku i posjećuju.
A iz svih krajeva dolazi se i Gospić u Šumanovačkoj, kao i u mnogim marijanskim svetištima svetkovina uznesenja Blažene Djevice Marije u Šumanovcima započela je trodnevnom pripravom. Središnju svečanu misu tamo je predvodio đakovačko-osječki nadbiskup u miru monsignor Maren Srakić. On je ovom prilikom upozorio na rad blagdanom u katoličkoj Hrvatskoj. Sebe i sve svoje potrebe staviti u zaštitu i zagovor Blažene Djevice Marije i duhovno i istinski se okrijepiti, cilj je bio svakog hodočasnika. Rijeka vjernika i ove godine slijevala se prema svetištu skrovite Gospe Šumanovačke. Ja sam iz Šida, meni je prvi put da dođem, lijepo je. Sve mi znači, sad vam kažem, ja još došla sam Hvara tu. Došla sam iz Zagreba sa svojim unucima. Tu sam u djetinjstvu išla godinama na Šumanovce dok je moj otac vozio na kolima i s konjima. Prekrasno. I tako je svake godine. Skrovitoj Gospi Šumanovačkoj mnogi se ufaju. Hodočaste joj i mole za razne nakane. Evo, unuci su sa mnom. Pošto smo mi svi Šumanovci iz Bošnjaka, ali prozivamo se Šumanovac. Moja mama išla pješke sa Spačve preko šume. Evo, nastavila se tradicija. I drago mi je da su evo i unuci da će se to nastaviti. Iako je Gunjance prošlogodišnja poplava raselila na sve strane, Gospa ih je i tada okupila. Jelena, sretna što ovaj blagdan slavi u svojoj kući, kaže Gospa nas je sačuvala i vratila kućama. I Petar Kovačević slaže se sa svojom sumještankom. A Gospa normalno čuva Gunju, čuva nas, a mi se utičemo njenoj zaštiti, njenom zagovoru. Prema tome nije nikakvo čudo što je ovo svetište sačuvano bilo od poplave. Ostali smo živi, hvala Bogu i Gospi Šumanovačkoj. Evo ove godine je ljepše, življe, više ljudi. Ipak smo se nekako svi oporavili koliko god je to bilo moguće. Ne potpuno, ali evo ipak dosta je bolje nego prošle godine. Svetište skrovite Gospe Šumanovačke drugo je po starosti svetište u đakovačko-osječkoj nadbiskupiji. Za 8 godina ovo svetište će proslaviti jedan veliki jubilej s kojim se rijetko ko može dičiti i pohvaliti. Naime, proslavit će 650 godina svojega postojanja. Dakle, 650 godina su ovdje tisuće i tisuće rijeke hodočasnika dolazile. Donoseći majci sve svoje brige, sve svoje tjeskobe, nade, radosti, kako bi ih ona, kao najbolja odvjetnica svih vjernika, predala Svevišnjem. Evo vidite ovdje svijeta, to koliko u Šumanovcima, koliko je bilo inače, koliko će za nas biti u Aljmašu, pa Sinju, pa Marije Bistrici. Pa to su doista milijuni ljudi. Mi se njima priključujemo. Malo sam razmišljao putujući prema Šumanovcima kako su od Hrvatske do Bavarske danas državni praznici. U svim zemljama osim Hrvatske na cestama nema teretnog prometa jer slavi se, ustvrdio je Srakić istaknuvši da se u mnogim zemljama poštuje i neradni blagdan. Nema danas u Sloveniji, u Austriji, u Bavarskoj nema otvorenih trgovina. Samo Hrvatska, katolička Hrvatska, Marina Hrvatska, evo jednostavno se pita je li to ono zašto su ginuli naši stari, je li to ono što su živjeli naši stari. Ili je to nešto što nam se nameće, ili je to ropstvo u slobodi, dodao je monsignor Srakić, ustvrdivši kako se u svemu ne snalazimo i sve prihvaćamo. Preživjela bi Hrvatska i bez kamiona na cestama, preživjela bi i bez trgovina, ali bi bila ono što jest.